Pa evo, ako ste snimili, ja sam svima rekla preko mikrofona da mi ovo radimo za turizam i da radimo za njihovo bolje i da je lijepo da i Petrovac ima fešti, da se u Petrovcu nešto dešava, a sve to zavisi od njih, znači oni moraju da se potrude, nije ni nama sve ovo lako palo kad smo kretali, a smo bili uporni i napravili jedan od najvećih karnevala u regionu. Tako se iskreno nadam da će i Petrovčani ovo da prihvate i da će to sledeće godine biti mnogo bolje i mnogo masovnije. Pa feštađu ne može biti čovjek bez energije, ne može biti čovjek koji ne voli pjesmu, igru i život. I naša energija, ako što sami vidite, plijeni ljude. I tako isto mislim da će i Petrovčani da dobro razmisle o svemu ovome i da će to do godine biti masovno. Jer ovo što mi radimo, to je u interes svija nas. Jer turistu ne treba samo dati more i sunce, treba mu dati zabavu. I on kad dođe i kad osjeti ovo lijepo more, ovaj lijepi ambijent Petrovca, lijepe plaže i još mu pustite jednu pravu mediteransku manifestaciju gdje može da igra, da pjeva, gdje može uz maske da se opusti, on će da ode i da priča. I mislim da je to najveći i najjači marketing kako za grad Budu, Petrovac, a i Crnu Goru.